Posla preko glave ima i grupa Magazin koja ovih dana predstavila novu pjevačicu. Andreja Šušnjara zamijenila Ivanu Kovač i u rekordnom roku snimila novu pjesmu. Uz to naša Nivespolovina bacila je pogled u prošlost kako bi nas podsjetila na sve pjevačice najpopularnije hrvatske zabavljačke grupe. Otpjevala Ljiljana Nikolovska Kokolo još davne 1983. No ljubav između nje i grupe Magazin pukla je nakon kobne 7. godine. No kad jednom smrkne, drugom svane, a svanula je vrtkova Danijeli Martinović. Čak 6 godina dočekivala Danijela jutra nakon gaža s dečkima iz grupe Magazin, da bi mikrofon 1996. godine u ruke uzela još jedna plavuša Jelena Rozga. Shvatila Jelena da više ne voli Magazin i 2006. spakirala kovčeve. Blondinu s najdužim stažem zamijenila je Ivana Kovač, koja je prekinula niz plavuša. No i ona je odigrala zadnju epizodu u grupi Magazin i to ove godine. A niz je opet nastavila još jedna plavuša Andreja Šušnjara. Osjećam se odlično, stvarno sam zadovoljna, sretna i evo, jedva čekam da počnemo s nastupima. Evo, snimili smo prvu pjesmu i jako sam zadovoljna. Ona može pjevati sve. Ona stvarno može pjevati sve i to je onako jedno dobro za znati. Kako je onda Andrejino ime isplivalo vani preko novina, preko medija, onda sam se ja na neki način. Recimo da su me mediji malo požurili u toj odluci. Očito smo i mi malo pomrsili račune jer smo doznali kako se smjena nove pjevače se trebala odigrati tijekom Splitskog festivala, pa je Tonči brže bolje mijenjao plan. Andreja se morala brzo snaći, a prve savjete dobila od Ivane Kovač. Bile smo u Austriji zajedno na predstavljanju. Pošto Magazin tamo nastupa već 20 i nešto godina, to je postala tradicija i tamo su me predstavili kao novu pjevačicu. Išla sam s Ivanom i sa grupom. Ivana će nastaviti solo karijeru, a Andreju tek čekaju prve gaže. Tata Magazina, Tonči Huljić, tu nestaje, jer ima on još neostvareni želja. To mi je velika želja, se skupiti svi zajedno na Bini, napraviti jednu veliku turneju sa svim pjevačicama. E, to bi bio pravi spektakl. Do tada Andreja nastavlja zanimljiv niz, a već ima i prvu pjesmu. Nastaje odoljivo posjeća na Arianin Russian Roulette, a vi ekskluzivno poslušajte i procijenite sami. Ne, kad sijamski blizanci sad smo na popravnom džaci, tko će pročat ko...